Evo, gradonačelniče, ponovo slavimo Dan državnosti 35. što je aklamacijom prihvaćeno nekako hrvatskom narodu kao istinski dan državnosti, a vi ste imali tu privilegiju biti izabrani na prvim višestranačkim izborima. Kakav je to osjećaj bio? Vjerujem da vam je bio cijeli nekakav miks osjećaja. Možete nam malo reći više o tome? Bogu hvala, na današnji dan, pred 30 godina, hrvatski narod dobio prvi put slobodno izabrane zastupnike koji su ušli u tadašnji sabor Socijalističke Republike Hrvatske i ubrzo ga napravili Hrvatskim državnim saborom. Saborom koji je donio Ustav slobodne i neovisne Republike Hrvatske, sabor koji je donio odluku o razdruženju od Jugoslavije, koji je zacrtao politiku Franje Tuđmana i dao krila hrvatskim braniteljima koji su kasnije i stvorili u krvi i žrtvi slobodnu i neovisnu zemlju koju danas uživamo. Pitali ste me za osjećaje. Tada su osjećaji bili prepuni ponosa, ali još veće odgovornosti pred zadaće koje su bile pred nama. Ja kao mlad čovjek, bio sam najmlađi zastupnik tada sa nepune 23 godine, gledao sam velikane poput Franje Tuđmana, Franje Kuharića koji je tadašnji kardinal zagrebački držao govore u našem saboru, velikoga Žarka Domljana koji nas je upravljao tu ogromnu masu u 3 doma. Ja sam bio zastupnik u vijeću udruženog grada, postojala su još vijeća općina i društveno političko vijeće. Ta jedna ogromna masa domoljubnih, kvalitetnih, hrabrih ljudi, od kojih danas u politici su ostala samo 3 u prošlom sazivu koji je nedavno raspušten. U 9. sazivu sjedili smo Željko Jovanović iz SDP-a, Branimir Glavaš i ja. Od tih 300 i nešto ljudi samo su 3 u policiji ostali, ali su utkali sebe i svoj politički instinkt, snagu, hrabrost u stvaranje slobodne neovisne države. I kad me pitate za osjećaj tada, mi smo znali da je pred nama ozbiljna zadaća. Stvaranje države, obrane države i mijenjanja sustava, komunističkog i socijalističkog sustava u slobodni demokratski sustav. To nije bilo ni malo lako. Ali kad si imao čovjeka poput Tuđmana, imao si veliku vjeru i ta vjera nam je davala snagu. Evo, s obzirom na značaj današnjeg dana, koju poruku bi vi poslali mladim osobama i u kontekstu uključenosti u politiku, bilo koje zapravo sfere društvenog djelovanja? 30. svibnja je iznimna prigoda za prisjetiti se svega onoga što smo mi do sada napravili. Međutim, 30. svibnja mora biti poticaj svima vama da na temeljima koji su utvrđeni pred 30 godina gradite novo suvremeno društvo, Hrvatsku u europskom kontekstu kao slobodnu i naprednu zemlju. Tražite uvijek više. Mičite seniore ispred sebe, nametnite im se i preuzmite upravljanje. Ja sam bio u Saboru sa 23 godine. Prosjek tadašnjih saborskih zastupnika njihovih godina je bio ispod 35. Pogledajte današnji saziv. Vama je mjesto u vrhu politike, vama je mjesto na upravljačkim mjestima, nametnite se nama seniorima. Ja osobno ću prvom dati ruku koji mi izađe u susret i kaže idemo graditi naš grad, našu županiju i našu domovinu. Tu sam da vama budem na pomoći, a siguran sam da vodstvo kako vlade, pa tako i HDZ-a upravo na to ide. Pomlađivanje koje radi Andrej Plenković sa svojom ekipom je najbolji zalog da ciljevi koje smo uspostavili 30. svibnja pred 30 godina budu ispunjeni. Sretan vam dan državnosti i 100. dan.